I na kraju svega, nakon što sam s tobom proživio najljepše trenutke svog života, i dalje se pitam, što je ljubav? Bili smo zajedno u tome, uvjereni da se volimo, živjeli smo kao da je tako. I ne žalim za tim danima, još uvijek ih se sjetim kao da drugačijih nije ni bilo. A tebe sada nema ovdje. Ali tvoj jastuk i dalje čeka na mom krevetu, kao da si otišla na put i trebaš se uskoro vratiti. Draga moja, ljubav je ono što smo ti i ja radili, ali i puno toga što nismo. Ona je kao put na zelenom valu, a mi smo imali još jednu crvenu, pa još jednu i još jednu. Da, putovali smo, voljeli smo se, ali to nije to. I ti si to znala i ja sam to znao. Povrijedili smo se. Ja tebe na svoj način, ti mene na svoj. Dođe na isto kad malo pogledaš, ali najveća razlika između tebe i mene je što tebi nikad nije bilo žao. Zato će njemu biti žao. Biće mu žao što se našao na našoj cesti. Od sada je njemu crveno. Frontalni sudar. Totalka.